što nam je bilo izuzetno bitno. Cijeli labirint ne bi mogao funkcionirati bez velike ekipe koja stoji iza toga, od nas kao inicijatore nekakve ideje, a onda su tu uskočili krajobrazni arhitekti i geodeti i etnolozi da bi cijela ovoga priča mogla funkcionirati. Dakle, Kristina Komšo je projektirala labirint, uzela je motiv posavske narodne nošnje kao inspiraciju. Geodet je prošao sve, iskolčio labirint i onda ga je trebalo probiti puteve i pomalčirati. Namjerno je ovo ovako ostavljeno dolje radi nekakvog tepiha, da ne bude čisto na zemlji kad klinci krenu trčati da se ne razbiju. A onda smo, da bi bilo sve interesantnije za istraživanje, kolegica koja je etnologinja napravila je ove godine igru koja se zove Pljačka u labirintu, koja je zapravo inspirirana istinitim događajem koji se dogodio na Posavini početkom 20. stoljeća, gdje jednom su mještaninu ukradeno nešto i sad treba istraživati šta se to njemu ukralo, tražeći po tablama koje se nalaze unutra. Obzirom da je labirint 3 puta veći od prošlogodišnjeg, stavljali smo u labirint i one punktove legende vi se nalazite ovdje, na jedno sedam punktova, da se ljudi zaista ne izgube, jer je teško kad se nađete negdje u sredini, ako niste baš s orijentacijom na ti, da izađete van. Evo, za početak se predstavi, ime i prezime i kako da te potpišem? Kristina Komšo, krajobrazna arhitektica. U redu, evo reci nam nešto o ovom projektu. Ti si ga osmislila prošle godine, ili tako? Pa da, znači prošle godine smo imali pilot projekt. Prvi put smo napravili posavski kukuruzni labirint da vidimo kako će to uopće profunkcionirati kao ideja, kako će ljudi primiti to. Zapravo Ana Gašparović iz turističke zajednice je došla na tu ideju i obratila mi se sa zapravo s upitom želim li ja sudjelovati i pomoć osmisliti neki koncept. Dakle, ona je začetnik ideje, a onda sam ja krenula istraživanje zapravo kako bi mogli osmisliti dizajn tog labirinta. Kao što možete primijetiti, labirint nije klasičan. On nema jedan izlaz, jedan ulaz i jedan jedini put i puno slijepih ulica, nego smo se više zapravo držali toga da smo htjeli preuzeti neki lokalni identitet. Jer, znači, kad imate neki klasični labirint, on može biti smješten bilo gdje u svijetu. A mi smo htjeli nešto što će predstavljati ovo lokalno područje, da se dodatno ovim labirintom to naglasi s nekakvom tom intervencijom u prostor. I zapravo smo puno nekakvih novih priča izvukli iz toga. Da. Ili pa balončić meni, znaš, staviti negdje pa da znaš gdje, koliko zujim i gdje ide. Ovo je vanjski put. Ovo drvo. Objasnio je igra.